Organizatori Biograd Boat Showa od samih su početaka uvijek vodili brigu da predstave plovila iz hrvatske male brodogradnje. Tako su i ove godine uz već dobro poznate i na tržištu etablirane brendove pojavilo veoma zanimljivo plovilo. Pa ovo se radi o aluminijskom plovilu koje je napravljeno u Splitu, privatne gradnje, što naravno sada smo ga izložili ovdje, planiramo graditi te brodove, prodavati. Ali to je brod za namjenu za prijevoz putnika, prvenstveno. Naravno, može se prinamijeniti, ovisno o kupcu, možemo ga prinamijeniti za neke privatne svrhe, malo doraditi neke sitnice i tako to što se tiče privatnog vlasništva. Ali prvenstveno je bila namjena za prijevoz putnika i radi se o tome da je brod prvenstveno odlične cijene, dobro se ponaša na moru i unutarnji motor, što se tiče tih servisa i toga svega, ne mora se vaditi brod i sve kako ste stvari stoje sa gumenjacima ili sa pentama. I naravno, još najbitnija stvar, što je direct drive. Dimenzije su mu 33 stope i može krcati 12 ljudi. Njegova isplativost je prvenstveno u kratkim izletima što se tiče toga iznajmljivanja u čarteru i prvenstveno je dobra stvar što malo troši, ovaj brod troši i može se na plavi dizel uzimati. I ovaj prvi prototip je pokazao da troši 30 do 35 litara na brzini od 23 do 25 čvorova pod opterećenjem, a maksimalna brzina mu je 30 čvorova. U prvi brodovanje, naprimjer, imate unutra malu kabinicu i imate WC, što naravno danas po novome je zahtjev za te duže, malo duže izlete ili ti ga do Modra Špilja ili Visa. Biograd Boat Show uspio je zadovoljiti očekivanje izlagača te pružiti još jedan nezaboravan nautički doživljaj svih posjetitelja. Osim toga, što je također veoma važno, ubrzati umrežavanje, razmjenu informacija i povezivanje poslovnih nositelja, te time olakšati pripremu složene poslovne 2021. godine.